U obilježavanje dana Međimurske županije uključila se i Matica Hrvatska, koja s ovom županijom već tradicionalno surađuje na većini kulturnih projekata. U sklopu pripremljenog programa održanog u Čakovečkom centru za kulturu održan je prigodan program tijekom kojeg je odigran i fragment jednočinke Mire Gavrana pod nazivom Urotnici u izvedbi Dragana Despota i Roberta Kurpaše. Središnji dio svečanog druženja bilo je namijenjeno predstavljanju knjige Petar Zrinski i Fran Krsto Frankopan u dijelima hrvatskih pjesnika, koju je izdala Matica Hrvatske. Tema Zrinskih i Frankopana je jedna neiscrpna tema naše kulture. I naravno u prigodama kao što je ova, kad se slavi 350. obljetnica njihove pogibije, kad se slavi 400. obljetnica života, kad se slavi 50. obljetnica Hrvatskog proljeća, koje je bilo obilježeno i Zrinskima i Frankopanima, onda je prigoda da Matica Hrvatska, najstarija hrvatska kulturna ustanova, prigodno otisne knjigu na ovu temu. I ovdje se dogodilo baš lijepo da se pokaže na koji način je hrvatska kultura njegovala uspomenu na naše velikane. I ukoričeno je ono što je pjesništvo pokazalo na temu Zrinskih Frankopana. Tema koja je neiscrpna i vidjet ćemo ovako lijepa, lepršava, divna, lijepo ukoričena knjiga koja pokazuje sve ono. Predsjednik Botica tome prigodom istaknuo i još jednu obljetnicu. Naime, prošlo je točno 50 godina od kada su u prostorijama Matice Hrvatske u Zagrebu otkrivena poprsja i spomen ploča vezanih uz spomenutu dvojicu hrvatskih velikana. O knjizi je i skupljenoj materiji, brojnim pjesmama iz raznih antologija okupljenih u jednoj knjizi, govorila je priređivačica knjige Petra Babić. Ova zbirka pjesama objavljenih u zadnjih 350 godina, čak i malo više, jer imamo i spjevi iz 1666. znači još za života Petra Zrinskog, koji je opet spjevan u njegovu slavu. Mi smo se vodili i kvalitetom i reprezentativnošću pjesnika i pokušali smo zapravo pokriti sva vremenska i društveno-politička razdoblja. Tako da tu imamo stvarno pregled od 17. stoljeća pa do najrecentnijih dijela, čini mi se da je zadnje iz 2011. I mislim da najveći broj pjesma ipak iz 19. stoljeća s obzirom na nacionalni pokret i na veliku ulogu Zrinskog i Frankopana u buđenju nacionalnih osjećaja. Najviše pjesma je bilo inspirirano njima u tom trenutku, ali pokrijemo dakle sve. Građa se skuplja iz najrazličitih izvora. To su uglavnom pjesme koje su bile objavljene što u zbirkama, što su bile u rukopisima, ali smo ih mi uglavnom sakupljali iz raznih starih novinskih izdanja gdje su one bile najizvornije objavljene. Tako da su to novine iz 19. i 20. stoljeća, odnosno izvornici spjevova koji su stari, odnosno kada je o zasebnim izdanjima riječ. Neupitnu važnost Zrinskih i Frankopana za grad Čakovec, ali i kompletnu Međimursku županiju, potvrdio je i međimurski župan. Drago mi je da se u obilježavanje ovogodišnjih dana Međimurske županije uključila i Matica Hrvatska, s kojom tradicionalno imamo dobru suradnju, i ova godina je posebna. Ne samo po činjenici da je 350. okrugla obljetnica mučeničke smrti Zrinskih i Frankopana, već je i 85. godina Matice Hrvatske ogranka Čakovec. 20. godina Zrinske garde, a ova 2021. godina je okarakterizirana kao godina čitanja. Prema tome, Zrinski i Frankopani u stihu je jedan lijepi poklon za ovaj kraj, za cijelu Hrvatsku, koji će sasvim sigurno ostati u nasljeđe ne samo ovoj, nego i budućim generacijama o pjesništvu, odnosno o svemu onome što su za života radili i Zrinski i Frankopani. Knjigu Petar Zrinski i Fran Krsto Frankopan u dijelima hrvatskih pjesnika možete nabaviti u prostorijama Čakovečkog ogranka Matice Hrvatske.